Među srednjoškolcima ovo je vrijeme intenzivnih priprema za državnu maturu. Polaze se poduke i traži pomoć u pripremama za ispit svih ispita kako bi se i tu prikupio što veći broj bodova potrebnih za upis na fakultete. U vrh najtraženih spada i dalje medicina. U razgovoru s onima koji već studiraju saznajemo što se otprije zna da je zahtjevno. Pa naporan je, ali ako to volite onda nije teško se truditi. Ali uloženi trud studenti medicine smatraju naprijed opravdanim altruističkim i egzistencijalnim razlozima. Studentica sam druge godine medicine i moja primarna motivacija je bila zapravo nedostatak liječnika u cijeloj Hrvatskoj, ali poglavito ovdje u Slavoniji. Ja dolazim iz manjeg mjesta gdje već sada nema liječnika obiteljske medicine i jednostavno primijetila sam zabrinutost i mojih prijatelja i obitelji zapravo za to ko će ih liječiti kada jednog dana sadašnje doktorice umirove se, tako da spojila sam zapravo zapošljivost, visoku mogućnost zapošljenja sa dobrobiti okoline. Jednostavno odmah dostupnost posla nakon fakulteta, budući da je na zaposlenost velika, pogotovo u Hrvatskoj, s ovim fakultetom je gotovo sigurno naći posao odmah nakon. U struci definitivno. Upravo oko liječničke struke već neko vrijeme Hrvatska ima dosta problema. Nema je dovoljno zbog čega je sustav prenapregnut, pa ni štrajkovi nisu isključeni. Dok nove generacije liječnika ne diplomiraju, proći će još neko vrijeme, no ni oni ne žele danas sutra doći u ozračje nesređenog sustava, niti biti podcijenjeni, pa podržavaju borbu za prava. To je svačije legitimno pravo i da štrajka i da se pobuni za manjak slobodnog vremena, lošije plaće, pogotovo u obiteljskoj medicini. Oni su pretrpani, oni su zagušeni papirologijom. Manje se brinu za medicinu, više se brinu za papirologiju. Pratim da i podržavam štrajk jer mislim da svako nezadovoljstvo se na pravi način može izraziti poduzimanjem nečega, a ne samo izražavanjem verbalno. Bez trenutnih problema diploma medicine može donijeti dosta dobroga, zato je i dalje višestruko veći interes od raspoloživih upisnih mjesta i na osječkoj medicini. No unatoč velikoj potražnji studenata i rastućem ugledu Osječkog medicinskog fakulteta u Hrvatskoj i zemljama okruženja, za sada ne može biti više upisnih mjesta zbog ograničenih uvjeta. Pa mi smo nažalost limitirani sa nekih 70 upisnih mjesta za medicinu i nešto manje na ostale studije. To ovisi o našem nastavnom kapacitetu i prostornim kapacitetima Medicinskog fakulteta Osijek. Dakle, za sada smo još na toj razini, a nadamo se kad jednog dana napravimo veću zgradu i kad preselimo na novu lokaciju zajedno sa budućim KBC-om u Gadsku ulicu, da ćemo moći pratiti to sa većim upisnim kvotama. Liječnici koji u struci dugo rade opet bi, kažu, izabrali ovo zvanje, ali preopterećeni kombinacijom nesretnih okolnosti, trenutno s nestrpljenjem očekuju nove kadrove, kao i u ostalom društvu u cjelini.